12 bubnja u odnosu prema svijetu. Bubnja kao tvorni uzrok svijeta. Biće potječe od uzroka na dva načina. Ako neko biće dobiva ovakav, na onakav oblik, kažemo da zavisi o uzroku inferi. Takav način uzrokovanja, proizvodnja, preoblikovanja, rađanja. Na primjer, umjetnik mjesi glinu. Drugi oblik, ali glina nije dobila svoj bitak. Glina je već postojala. Tako i svijet ovisi o Platonovu demiurgu. Mali učinci koji u uzroku zavise direkte sekundu mese. Od svoga uzroka primili su svoj bitak, nije bilo pretvari, to je stvaranje. O roditeljima zavisimo inferi, a o boginji direkte sekundu mese. Svijet je kontingentan, putevi svetog tome. Sva su bića dobili bitak od boginje i to stvaranjem. Svijet je bića od drugog, svijet je bitak dobio od drugoga. U konačnici svako biće zavisi od boginje direkte sekundu mese. Dva stvaranja. Prvo, ex nihilo sui stvaranje, ali ne u smislu apsolutno ničega. Određeni elementi su pretpostavka neke novosti, na primjer televizor. Ono znači da ima već nešto iz čega se to proizvodi ako hoće stvar. Drugo, ex nihilo sujet subjekti. Apsolutno ničega od toga što nastaje nije bilo. Nije bilo subjekta koji bi bio nositelj novoga što će nastati, koji se treba modificirati. Ovo je pravo stvaranje. Svakome stvorenom biću po naravi radije biti nego ne biti. Da bi mu bilo u naravi biti, onda bi morao prije biti nego što jest. Sveti Toma ovdje govori ontološki. Pojašnjenje ova dva ex nihilo. Subjekt koji je nastao je određena novost, ali prije njegova nastanka postojali su tragovi tog subjekta, odnosno određeni elementi kao uvjeti njegova nastanka. Boginja kada stvara nema ništa od bića koje stvara, dok na primjer umjetnik ima određeni materijal, skladatelj kombinira već postojeće note, tonove. Nastajanje Hegel, spoj bitka i nebitka. Bitak u trenutku nastajanja izrađan iz čega boginjinom sve moći. Nastajanje uvijek u jednom trenutku. Vratimo se na biti ne biti. Govorim ontološki, bića radije tada nisu nego da jesu, sjeti se Leibnica. Stvorenja nisu sa svoje strane djelovala u svom stvaranju. Ako nešto nastaje, nastaje svojevrsna supstancija, a ne akcident. Stvaranje nije mijenjanje, ad quem kod stvaranja, to je sam bitak, promjenom se ide. Kod stvaranja nema nikakvog slijeda, to nije proces koji traje. Ne razlikuju se tu inferi i factum esse. Boginja stvarana iz čega? Sve što izvan boginje postoji dobilo je bitak od boginje. Svijet bi onda mogao nastati od boginje u smislu njezine supstancije ili ni iz čega. Boginja ne može i svoje biti stvarati kao da bi joj nešto trebalo, a ona je savršena. Nadalje, boginja je nužno biće, a onda bi to bilo nužno stvaranje. Ukidana sloboda. Boginja ne bi mogla ni stvoriti od neke materije koja uz nju su postoji. Svijet ne može biti nezavisan od boginje. Vječna tvar nezavisna od boginje od koje je stvoren. Je li nužno ili nije? Stvaranjem nastaje nešto novo. Boginja zato nije mogla stvoriti od neke već postojeće materije. Ona tek tada nastaje. Stvorenje je imanentno boginjinom djelovanju. Boginja što je odlučila stvoriti, odlučila je to oduvijek, ali se taj novi učinak nije morao odmah pojaviti. U boginji se promjene ne događaju stvaranjem nekog novog bića. Dok se na vani promjene događaju, nastaje nešto novo. Boginja stvara svojom riječju. Jer je Boginja stvorila svijet slobodno? Je li je stvorila slobodno?
da ju je mogla i ne stvoriti, ili ga je nužno stvorila. Stvorila ga je slobodno i mogla ga je i ne stvoriti. Nužno, nešto bi ga trebalo odrediti. Svijet koji nije, ne može ga odrediti. Boginjina bit, kako bi ona to mogla? Jer bi mogla, kad bi bila nesavršena. Ali to više nije boginjina bit, savršena. Boginjino znanje ne moglo odrediti boginju da nužno stvori svijet, čak ni volja njezina ne bi mogla učiniti da ona nužno stvara. Ništa boginja nije odredila, niti bi je moglo odrediti da nužno stvori svijet. Ograničeno dobro ne može odrediti neograničeno dobro da ga stvori. Također ne nužno biće ne može odrediti nužno da ga stvori. Tada bi ono bilo nužno. Boginja je svijet mogla stvoriti i ne stvoriti. Zašto ga je stvorila? Odgovor je u boginjinoj volji, u njezinoj slobodi. Koji je boginja izbor imala kod stvaranja svijeta, ili da ništa ne stvori, ili da sve stvori. Što je to sve što pod tim podrazumijevamo? Sve ono što je moguće, ono što nije apsolutno nemoguće. Mi ulazimo u to sve. To bi bilo prvo sve beskonačni slap bića. Drugo sve bila bi kombinacija između tih bića. Budući da mi ulazimo u to sve, ne valja ga graničiti na sve što jest ili će biti. Nego na sve moguće. Leibniz, ovaj svijet je najbolji u svih, kao da boginja nije imala izbora. No boginja se nije kockala. Ovaj svijet mogao biti drugačiji, mogao je biti i savršeniji. Kamen manji od biljke, manji od života, manji od čovjeka. Kad bi boginja stvorila najsavršeniji mogući svijet od stvorenih svjetova, stvorila bi samo čovjeka. Zato Don Ivan Tadić kaže da je boginja stvorila najsavršeniji svijet od ovakvih svjetova. Budući da boginja stvara raznolik svijet, nije mogla stvoriti niz bića ontološki najsavršenija. Najsavršenije bi nadalje bila sama boginja. Na čim ga stvara, nije taj stvoreni najsavršeniji. U ostalom, već samo stvaranje isključuje mogućnost da stvoreno bude apsolutno savršeno. Svaka čast Leibnizu, ali mi ostajemo umjereni optimisti. Boginja je stvorila onako kako je htjela.